Poštovani gledatelji, dobroveče. Vrijeme je za novo izdanje informativne emisije Hronika Sana i sadržaja ukratko izdvajamo. Vlada Federacije BiH u srijedu 29. jula na sjednici u Sarajevu donijela je odluku o raspodjeli sredstava utvrđenih federalnim budžetom iz aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. Riječ je o iznosu od 200 milijuna maraka. Sredstva će biti prebačena na budžete kantona za sanaciju posljedica nastalih uslijed proglašene pandemije COVID-19. Kako nas je upoznao federalni poslanik Asim Kamber, jedan od pomenutih sredstava bit će dodijeljen i općinama, a kada je riječ o općini Sanski most na adresu lokalne vlasti, bit će uplaćeno oko 350 hiljada maraka i radi se o sredstvima koja će biti utrošena za projekat finalnog uređenja dijela Prvomajske ulice u naselju Zdejna. Radi se o sredstvima koja su dodijeljena prije svega kantonima i jedan dio sredstava od 30 milijuna je dodijeljen i općinama. Naš kanton iznos dobio 23 miliona. Dakle, utvrđeni su prije svega kriteriji. Oni se prije svega tiču broja stanovnika, a kad je riječ o općinama, osim broja stanovnika, uvažen je i princip kandidiranih projekata. Svaka općina je imala pravo da kandidira određen broj projekata. Vlada Federacije je donijela konačnu odluku o realizaciji, odnosno o prioritetima tih projekata. Naša općina je dobila sredstva i načelnik općine, gospodin Faris Hrsebegović i ja smo zajednički dogovorili da ne kandidiramo nikakve druge projekte, jednostavno da ne razvodnjavamo naš zahtjev, da ga ne dijelimo na neke manje iznose, nego da se isključivo posvetimo realizaciji projekta u Zdeni i mi smo u tom smislu i dobili sredstva. Ukupan iznos koji smo dobili, koji se tiče podrške i budžetu, iz Zdeni je oko 350 hiljada maraka. To na neki način omogućava našoj općini i komunalnom fondu da nakon ove prve faze za koje su osigurana sredstva, prva faza je do nule, da se nastavi i sljedeća faza, ne znam dokle će ona zapravo i doći sa postojećim sredstvima. Naravno, mi ćemo pokušati u međuvremenu osigurati i sredstva i sa nekih još drugih nivoa kako bi SDU u ovoj godini da se pokušali uraditi jedan maksimum, ali nije izvjesno da ćemo završiti u ovoj godini. Ne treba građane držati u nekakvoj lažnoj neizvjesnosti. Realno je da ćemo to već početkom iduće godine biti u prilici da zemlju u konačnici su završimo. Ali je izvjesno da će jedan veći dio, dakle puta, trase puta u zemlji, uređenje puta biti završen. Kako je istakao Kamber, u ovome trenutku izvjesna je realizacija još nekoliko projekata koji će biti financirani sredstvima s viših razina vlasti. Vama je poznato da je općina već raspisala projekat izgradnje zida na desnoj obali rijeke Save i mi ćemo i dalje nastaviti da pokušamo osigurati zaštitu, prevenciju od poplava. Veoma je bitno, vidite da su ova vremena, nagle promjene donose i vjerojatno i pogotovo u jesenjem periodu i kiše i mi moramo biti spremni da ne doživimo ono što smo doživjeli u poplavama 2014. Znači, najviše smo se posvetili tome da osiguramo sredstva za prevenciju borbe protiv poplava i svakako bih htio napomenuti da je direkcija kantona raspisala već i želim se zahvaliti vladi kantona i direkciji koja je osigurala sredstva za kraću jednu fazu puta u sasjedni, odnosno na spajanje već urađenog asfalta sa dijelom asfalta koji od sasjedne ide prema Brandanu Majdan, to je 2 km. Tako da ćemo se mi nakon ove sada faze približiti graničnom dijelu sa manjim entitetom i mislim da otprilike naš načelnik i gospođica Miljević, predsjedavajući vijeća, vode razgovore i sa direkcijom cesta u Republici Srpskoj koji rade na projektu, s obzirom da će tu biti međuentitetski projekat i da ćemo zajednički sa državnom nivou ući u realizaciju tog projekta. Već smo
duboko, što se kaže, otpočeli lobiranje i dobili podršku ove egipetske vlade, dobili smo podršku državne vlade za taj projekat, tako da u idućoj godini očekujem nekakvu konačnu realizaciju ovog za građane i za otvaranje našeg grada, prije svega za ekonomiju, jel, za približavanje, da kažem, i zapadu, preko ovog puta očekujem da će u idućoj godini taj projekat krenuti u nekoj mjeri možda i konačne realizacije. U mjesnoj zajednici Demiševci jučer je održan prigodan vjerski program u znak sjećanja na 7 ubijenih mještana ovog sela koji su stradali za vrijeme protekle agresije od 1992. do 1995. godine. Sa ovog događaja upućena je poruka da ovaj i svi zločini iz tog perioda nikada ne smiju biti zaboravljeni, a da odgovorni za sva počinjena nedjela trebaju biti procesuirani pred sudskim organima. Posjetom spomen obilježju vjerskim programom i polaganjem cvijeća u Demiševcima je juče upriličeno tužno prisjećanje na nevino stradale mještane ovog sela iz perioda agresije od 1992. do 1995. godine. U prisustvu porodica, žrtava i mještana te predstavnika društveno-političkog života općine i Međlisa islamske zajednice Sanski most ispred šehidskog spomen obilježja koje se nalazi na samom ulazu u Demiševce, održan je prigodan vjerski program u znak sjećanja na ubijene mještane iz ovog sela. Ovom prilikom prisutnima su se obratili glavni sanski imam Mirza Žerić, predsjednik udruženja logoraša Sanski most Sadmir Alibegović i imam u džematu Demiševci Muhamed Hadžić. Danas je 29. juli, dan kada mi u našem džematu obilježavamo dan stradanja civila našeg džemata, naših 7 šehida. Najmlađa žrtva ovog zločina, srbočetničkog zločina, je djevojčica koja je imala 14 godina, a najstarija žrtva je jedan džematija koji je imao 57 godina. Mi smo danas tu se okupili kao i svake godine da se prisjetimo naših šehida, da ne zaboravljamo naše šehide, da uzmemo pouku sa ovoga, da upozoravamo i posjećamo sve naše džematije, sve prisutne na strašan zločin koji se desio u našem džematu u periodu 1992. do 1995. godine. Selo Demiševci i njegovi mještani u periodu od 1992. do 1995. godine doživjeli su sličnu sudbinu kao većina mjesta na području Sanske općine u kojima su Bošnjaci bili većina. Mještani su bili protjerani iz svojih domova, mnogi od njih zatvarani su u logorima. Počinjeni su brojni zločini u kojima su stradali nevini civili. Prisjećajući se ovog perioda od kojeg je prošlo više od 20 godina, ovom prilikom je istaknuto kako je neophodno njegovati kulturu sjećanja na period stradanja te insistirati na istini i osudi ratnih zločina. U periodu protekle agresije na našu državu u Demiševcima je od strane srpskih snaga ubijeno 7 civila iz ovog sela, među kojima je najmlađa žrtva imala samo 13 godina. Njihova su imena ispisana na ploči koja se nalazi na spomen obilježju ispred koje su prisutne delegacije položile cvijeće. Muslimani u Bosni i Hercegovini i širom svijeta sutra dočekuju Kurban Bajram, jedan od dva najveća praznika u islamu. Rijaset islamske zajednice u BiH donio je novu instrukciju kojom se određuju novi uslovi obavljanja namaza u džamijama i obavljanje predstojećeg Bajram namaza. Na području Međlisa islamske zajednice Sanski most Bajram namaz klanjaće se u svim džematima u 6 sati i 15 minuta, a centralna bajramska svečanost bit će održana u Hamzibegovoj džamiji. Džamije će biti otvorene u 6 sati, a vjernici su pozvani na pridržavanje svih ranije mjera, kao što je nošenje maske u džamiji, dezinfekcija prilikom ulaska i održavanje potrebne fizičke distance. Međlis islamske zajednice će ove godine prikupljati samo goveđe kurbanske kožice. Planirano je da akcija prikupljanja traje prva tri dana, a sabirno mjesto je na gradskoj pijaci. Ovčije kožice se neće prikupljati, te iste u skladu sa preporukama Međlisa potrebno zakopati zajedno sa iznutricom kurbana. Bajramsku čestitku vjernicima je uputio glavni sanski imam Mirza Efendija Žerić. Poštovani i cijenjeni gledaoci i slušaoci radiotelevizije Sana, dragi vjernici i vjernice, sutra je prvi dan Kurban Bajrama, najvećeg muslimanskog blagdana.
Kurban Bajram je blagdan sreće, radosti i veselja. Sreću, radost i veselje dijelimo sa svima onima koje volimo i koji se nalaze oko nas. U danima Kurban Bajrama muslimani svoje vrijeme posvećuju uzvišenom Allahu Đelešanuhu. Jedni obavljaju obrede hadža, što je i sami vrhunac naše vjere. Prisjećaju se praiskonskog poziva Ibrahima alejhisselam, kojem bi naređeno da pozove ljude na hadž. Boravak na Arefatu, tavaf oko Kjabe i kamenovanje šejtana čiste ljudske duše i čine ih bistrim, plemenitim i širokogrudnim. Drugi muslimani, oni koji se nalaze kod svojih kuća, prinose kurbansku žrtvu u ime Boga i na taj način jačaju svoju vjeru. Prisjećaju se spremnosti Ibrahima alejhisselam da žrtvuje radi Allahove ljubavi ono što najviše voli, dugočekanog sina Ismaila. I prisjećaju se naravno Ismailove spremnosti da žrtvuje u ime Allaha Đelešanuhu ono najvrijednije što ima, a to je vlastiti život. Propisi kurbana i žrtvovanja životinja podsjećaju nas i na milost uzvišenog Boga koji od nas ne traži žrtvu u obliku čovjeka, već žrtvu u obliku životinje koja je stvorena zbog toga. Kurban Bajram nas također uči da gradimo zdravu zajednicu, da praštamo jedni drugima, te da budemo spremni pomoći drugim ljudima. U danima Bajrama obilazimo naše rođake, rodbinu, prijatelje i komšije. Jačamo međusobno povjerenje koje nam je potrebno za ugodnije življenje. Dani Bajrama su uvijek bili i ostali u našoj tradiciji kao dani radosti za naše najmlađe. U ovim danima darujemo ih poklonima, kupujemo im novu odjeću i naravno vodimo u naše džamije kako bi oni osjetili slast Bajrama. Podučavamo ih propisima kurbana sa namjerom da i oni poslije nas nastave našu vjersku tradiciju klanja i podjele kurbana. U danima Bajrama posjećujemo naše mezarluke, sjećamo se naših merhuma i naravno izvlačimo pouku o smislu života na ovome svijetu. Ovo su dani u kojima ne smijemo zaboraviti stare i nemoćne, bolesne i siromašne. Svima njima moramo posvetiti dovoljno pažnje jer nas tome uči naša vjera i tome nas uči i sam Bajram. Bajram je prilika za pomirenje zavađenih muslimana. Nije musliman onaj čovjek koji ne priča sa svojim bratom muslimanom više od 3 dana. Riječi su našeg dragog poslanika Muhammeda alejhisselam. Veličina muslimana se ogleda u praštanju i spremnosti da se halali nečija greška. Zato, dragi vjernici, drage vjernice, pružite ruku jedan drugom, jedna drugoj i na taj način pokažite svoju veličinu, ali i želju za Božjom blizinom i njegovim oprostom. Ovogodišnji Bajram nam je došao u jednom specifičnom vremenu kojeg je obilježila pojava koronavirusa. Spomenuto iskušenje zahvatilo je čitav dunjaluk i svima nama poslalo svojevrsnu poruku i opomenu. Pametan insan i iz ovog slučaja će izvući pouku i korist kako dunjalučku, tako i ahiretsku. Islam nas uči da moramo biti odgovorni u svakoj situaciji, pa i u ovoj. Zato u ime Boga dragog pozivam vas na odgovornost i dosljednu primjenu propisanih mjera i pravila ponašanja u ovoj situaciji, kako bi sačuvali svoje zdravlje, ali kako bi sačuvali i zdravlje ljudi oko nas. Molim vas da sutra, ali u narednim danima, ne dolazite u džamiju bez maske. Molim vas da koristite sredstva za dezinfekciju ruku i molim vas da poslije Bajram namaza izbjegnete rukovanje i naše tradicionalno bajramsko grljenje. Budimo odgovorni kako se kasnije ne bi kajali. I na kraju, poštovani i cijenjeni gledaoci i slušaoci radio televizije Sana, dragi vjernici i vjernice, koristim ovu priliku da vama i vašim porodicama u svoje ime te u ime Medžlisa Islamske zajednice Sanski most od srca čestitam predstojeći blagdan Kurban Bajram, moleći uzvišenog gospodara Allaha Đelešanuhu da na nas spusti svoju milost, svoj beričet i blagoslov, te da nam podari dobro zdravlje, ugodan život i halal imetak. Bajram Šerif, Mubarek Olsun. Saopštenje za javnost povodom predstojećeg Kurban Bajrama uputila je općinska služba za inspekcijske poslove u kojem poziva građane da vode računa o načinu i mjestu odlaganja otpada animalnog porijekla.
U saopštenju se obavještavaju građani sa područja općine Sanski most da će 31. jula, 1., 2. i 3. augusta, dane Kurban Bajrama, nadležna općinska i kantonalna inspekcija vršiti pojačan inspekcijski nadzor povodom nepropisnog odlaganja mesnog otpada, otpad animalnog porijekla od Kurbana. Građani svoj mesni otpad od Kurbana trebaju neškodljivo i propisno ukloniti, odnosno distribuirati na gradsku deponiju gdje će isto biti propisno uklonjeno. Također, savjeti islamske zajednice ukazuju da ovaj mesni otpad od Kurbana treba zakopati u zemlju kako bi ova islamska dužnost bila u potpunosti zadovoljena. Za one nesavjesne građane koji ovaj otpad od Kurbana, neupotrebljivi dio Kurbana, odlože nepropisno, nadležna inspekcija će poduzeti određene zakonom predviđene mjere i iste adekvatno sankcionisati, navodi se u saopštenju općinske inspekcije. Svi građani koji će pristupiti klanju Kurbana trebaju povesti računa i o nejestivim i neupotrebljivim ostacima koji nastaju prilikom klanja, a koji predstavljaju otpad životinjskog porijekla i njegovim neadekvatnim zbrinjavanjem može doći do narušavanja okoliša, što u konačnici može i negativno utjecati na zdravlje ljudi. Važno je znati da je pravilno zbrinjavanje otpada životinjskog porijekla obaveza i prema vjerskim propisima, ali i prema postojećoj zakonskoj regulativi. Večeras donosimo priču o atletičaru Amiru Šabiću, članu ultra reprezentacije BiH koji je rođen u Švicarskoj, a porijeklom je iz Sanskog mosta. Ovaj uzorni sportista iza sebe ima zapažene rezultate u maratonu i ujedno državu BiH širom Europe predstavlja u lijepom svjetlu. Malo sanjana je čulo za Amira Šabića koji posljednjih godina ostvaruje zavidne rezultate u maratonu u zemljama Europe i Bosni i Hercegovini. Rođen je 28. decembra 1988. u švicarskom gradu St. Galenu, a porijeklom je iz Sanskog mosta gdje se trenutno sa suprugom Emom i sinčićem Nidalom nalazi na zasluženom odmoru. Amir se 2017. godine rekreativno počeo baviti trčanjem s ciljem da upražnjava zdrav način života. Iste godine u rodnom gradu je istrčao svoj prvi polumaraton, a zatim i u Lucernu prvi maraton. Potom slijede Bern, Sarajevo, Frankfurt, te 28.4.2019. godine i Cirih, gdje je sa vremenom 2.43.59 istrčao svoj dotad najbrži oficijalni maraton i zauzima 28. mjesto od 1811 u muškoj kategoriji. U 2017. sam krenuo trčati da bi smršao i nisam se više osjećao ugodno u svome tijelu i malo sam htio pokrenuti novi zdraviji život. Pa predstavlja rad kao svaki dan, to je najmanje 6 puta sedmično trening, jedan dan se odmara i odmor je znači sat vremena plivanje ili 2 sata voženje bicikla za nas. Znači to iz dana u dan su treninzi i nekad lakši, nekad teži, nekad duži i kraći, tako da imam podršku od brata Ajdina, on mi vozi sa mnom biciklo, ja trčim, dodajem hranu i sve i onda tako mogući uraditi dobar kvalitetan trening jer bez te pomoći je nemoguće. Amirovi rezultati nisu prošli nezapaženo te dobiva poziv da nastupi za ultra reprezentaciju BiH na svjetskom prvenstvu u Rumuniji. Prije toga je morao odraditi kvalifikacije na 50 km u slovenskom gradu Kranju gdje zauzima prvo mjesto. Potom u Cazinu osvaja 4. mjesto na državnom prvenstvu u maratonu sa vremenom 2.55, a na tom takmičenju je ponio i titulu prvaka USK u maratonu. Napokon je 1.9.2019. godine dosanjao svoj san i prvi put dobio čast da nastupi u državnom dresu na svjetskom prvenstvu koje se održalo u rumunskom gradu Brasovu. Tu sa vremenom 3.21 osvaja 50. mjesto na svijetu i, kako kaže, to mu je najdraži rezultat. Ja, jedan od najljepših osjećaja je bilo naravno nositi svoj zastav, svoje države, pred toliko zastava i svi su to bili svjetski takmičari. Ja sam i dalje se osjećam kao rekreativac
i to mi je bila velika čast. Amir je u proteklu nedjelju ostvario jedan od svojih najvećih rezultata. Na državnom prvenstvu u maratonu koje je održano u Sarajevu osvojio je četvrto mjesto sa vremenom 2:58, ali je dobio i medalju za osvojeno treće mjesto u Federaciji BiH. Iako se radi o uspjehu, Amir ističe da nije zadovoljan jer, kako kaže, moglo je bolje. Sa vremenom nisam zadovoljen, do 19 km išlo je lijepo, poslije tijelo nije više tijelo kako treba i tako, dosadan nepoznat osjećaj meni, jer se to meni nije ni u trening dešavalo. Nije se spavalo tu noć možda 2-3 sata i tako da je možda sve to uzrok tog, recimo, lošeg rezultata. I tako idemo dalje i bit će sigurno bolji rezultata u ovoj godini. Amir svoj godišnji odmor provodi radno kada je trčanje u pitanju. Nakon Sarajeva već će u subotu 1. augusta učestvovati na trci Kozara Ultra Trail na 40 km i sa 2000 metara uspona. Ove godine planira sa ultra reprezentacijom BiH učestvovati na svjetskom prvenstvu na 50 km koje bi se krajem novembra trebalo održati u Jordanu ako se ne otkaže zbog epidemije koronavirusa. Amirov cilj je da na ovom velikom takmičenju pokuša srušiti državni rekord, ali i da istrče svoje nove lične rekorde. Mi mu samo možemo poželjeti puno zdravlja i sreće i da mu se ostvare kako životni, tako i takmičarski planovi. Pred sami kraj večerašnje hronike pogledajte i vremensku prognozu. Danas je u Sanskom mostu preovladavalo sunčano vrijeme, jutarnja temperatura zraka iznosila je 21 stepen, a najviša dnevna 33 stepena. Sutra će u našem gradu biti mjestimično oblačno vrijeme s kišom, jutarnja temperatura zraka iznosit će 19, a dnevna 34 stepena. Biometeorološka prognoza u Sanskom mostu sutra će biti relativno povoljna. Najteže će biti srčanim bolesnicima i astmatičarima. Moguća je nesanica i iscrpljenost i kod manje osjetljivih grupa ljudi, pa se svima preporučuje da se ne izlazi u najtoplijem dijelu dana, te primijeniti neke mjere za zaštitu od vrućina. Poštovani gledatelji, pratili ste informativnu emisiju Hronika Sana. Hvala za pažnju i do gledanja.